Općina Kreševo nalazi se u središnjem dijelu Bosne i Hercegovine na 640 metara nadmorske visine. Uske ulice, tradicionalne kuće, čist planinski zrak, bogata kultura, tradicija i prošlost smjestili su se u ovo malo mjesto. Iako je Kreševo jako mala općina, ima najmanji postotak nezaposlenosti u Srednjobosanskoj županiji. A što je ekipa Prvoga TV zabilježila u Kreševu, pogledajte. Općina Kreševo po zadnjem popisu stanovništva ima oko 5630 stanovnika. Mala sredina, svi se dobro poznaju, veze su isprepletene i dobro se funkcionira. Kako u prošlosti, tako i sada. Hrvati su u Kreševu većinsko stanovništvo. Načelnik općine Kreševo srdačno nas je primio i kratko s nama porazgovarao o Kreševu. Stanovništvo ima negdje oko 5630 stanovnika, to je odnosno 1991. godinu znatan gubitak stanovništva, međutim znamo da su bili ratna djelovanja u poratnom razdoblje, tako da smo izgubili dio stanovništva. Stanje općine Kreševo kao i u većim drugih općina u Federaciji Bosne i Hercegovine. Slučajno sa sličnim problemima, iako imamo i pozitivnih nekih primjera, mi smo praktično od završetka rata općina sa najmanjim brojem nezaposlenih, ali ima po posljednjim podacima negdje oko 650 je nezaposlenih, tako da ima prostora da se stanje poboljša. Na pitanje kako zadržati mlade u Kreševu, Vidović odgovara. Teško u doba globaliziranog tržišta, kad su sve granice otvorene, kad je jednostavno naći posao, ne znam, u čitavoj zapadnoj Evropi, gdje imaju znatno veći standard, tako da je dosta teško. Međutim, mi moramo činiti ono što možemo, a to prije svega možemo otvarati stvarno uvjete za otvaranje novih radnih mjesta i možemo sadržaj života ovdje obogatiti kroz radna sportska događanja, kulturna, tako da se ljudi mogu ovdje pristojno i ugodno osjećati i živjeti. Znači, to je jedino što mi možemo raditi. Selo Deževice nalazi se na 912 metara nadmorske visine, zatvoreno je planinama, Bitovinjom i Vranicom. Ekipa Prvoga TV u Deževice je stigla na blagdan Gospe Snježne, koja je zaštitnica župe Deževice. Zatekli smo hodočasnike, vjernike koji su slavili svetu misu. U župi se nalazi i svetište svetog Jakova Markijanskog. Ukratko o župi i svetištu kazao nam je njezin župnik. Župa Gospe Snježne ima veliku povijest, seže od 15. stoljeća, evo i do današnjih dana, kroz sve vremena i turbulencije imala je svoje uzraste, ali i padove. Danas, nažalost, zbog Domovinskog rata, prijeratnih 1200 vjernika spalo je na 150 vjernika, ali ono što nas hrabri i čini veselima, to je svetište koje godišnje pohodi 25 do 30. Sveti Jakov Markijanski, talijanski je svetac koji je boravio i živio na prostoru Kreševa u dva navrata po 3 godine, u pećini koja se od župne crkve u Deževicama nalazi 700 metara. U špilji se nalazi voda koja se smatra čudotvornom, jer je tu živio svetac. Kreševska općina od davnina je poznata po zanatima i vrsnim majstorima, te vrijednim i sposobnim ljudima. U Kreševu se kovao novac, pravile potkovice, alati, noževi. Vještine kreševskih kovača, koji su vremenom od ovog zanata napravili umjetnost, poznate su, sigurni smo nadaleko. Kruna te kovačke vještine kreševljaka bilo je potkovano jaje. Danas je Kreševo jedini grad, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i šire, u kojemu tradicija potkivanja jaja još uvijek živi. Stari zanat nije pao u zaborav, a dokaz je i obitelj Kraljević iz mjesta Kojsina, nedaleko od Kreševa. Slobodan ko? Kako ide proces pravljenja? Proces pravljenja znači ide pod presu. To je poluproizvod, a ovdje je gotov proizvod. Koliko ste ga bavite sa njim? Radnja radi od 84. godine. A vi ste ga bavite? Ja se bavim ovim 12 godina. I koliko je zaposlenika? 11. Kako se proizvod ovdje možete dobiti? Možete dobiti sve vrste sjekira od 0,30 do 2,5 kile, krampove, lopate, sve vrste kovanog proizvoda. Jedna od legendi koju je skupio fra Ignacije Strukić odnosi se na boravak kraljice Katarine u Kreševskoj tvrđavi na Bedemu, gdje se nalazila zajedno s kraljem Tomašem prije dolaska Turaka. Tada je zapovjednik utvrde bio Tomašev brat, knez Radivoj, a legenda kaže: pričaju da su u vrijeme turske navale na Kreševsku tvrđu građani s obje strane u tjesnacima Riječica, Kojsiničice i Vranjanke, koje okružuju tvrđu,
postavili tvrde santrače, to jest kože, i tako zaustavili oba pokrajnja potoka. Kada se je vele, neprijatelj pred gradom pojavio, građani odapeše postavljene santrače i na neprijatelja pustiše silnu vodu koja ih sve uguši i potopi. Silazeći iz bedema sa zidina dvorca kraljice Katarine, prošli smo kroz selo Vranci i poželjeli tu ostati. U Vrancima se nalazi stari rimski most. O njegovom nastanku nema puno podataka, ali se na osnovi same lokacije i morfologije terena može zaključiti da je most na ovom mjestu morao postojati još u antičko vrijeme. Most posjeduje značajnu povijesnu vrijednost s obzirom da je zadržan u svom izvornom obliku i posjeduje potencijal za uspostavljanje kulturnih trasa. Nakon sela Vranci i kratke pauze na Rimskom mostu kao zadnju lokaciju posjeti Kreševu, svratili smo u Kreševski samostan. Povijest Kreševskog samostana je najvjerovatnije utemeljena koncem 14. stoljeća. 60. godina, nakon pada Bosne pod Turke, 1521. i 1524. godine, srušeni su samostani crkva. Ponovno su uništeni u požaru 1765. godine na Uskrs, samo dvije godine nakon što su obnovljeni. Sigurno puno više datiraju frati su od 14. stoljeća već kako mi imamo prisutni ovdje na ovim prostorima, čak možda i ranije, ali imamo pisane tragove kada je napravljen samostan ovdje. On je, nažalost, kroz svoju povijest imao raznih događaja od rušenja pa ponovno građenja, a sigurno jedan kontinuitet uz još ostala dva samostana, to su najstariji, znači, kontinuitet samostani naše provincije Bosne i Srebrenice, gdje su fratri opstali do dana današnjega. Tako da je ovdje sigurno prisutnost fratara koje su čuvali i kulturno i nasljeđe Hrvata, ljudi koji su živjeli ovdje na ovim prostorima. Iako je kroz burna stoljeća osmajlinske vladavine samostan često i na razne načine stradao, kreševski fratri uspjeli su sakupiti rijetke, vrijedne i zanimljive eksponate koji daju prilično jasnu sliku života ljudi na ovim prostorima tijekom proteklih stoljeća. 12 je fratara doktoriralo medicinu. Od tih 12, 7 je iz ovog samostana. Znači, kolijevka je liječništva. Prvi liječnik u Bosni i Hercegovini je fra Mato Nikolić, rodom iz Kreševa. Tu imamo njegove igle za akupunkturu i nož kiruški. Svaka zna, on ne spominje zašto onaj akupunktura i fratr, kako to ide. U to vrijeme nije bilo antibiotika, nije bilo onaj anestezije. Ili radi naživo ili umrti živac pa da možeš izvršiti operaciju. Nas se u muzeju posebno dojmila soba fra Grge Martića. Gvardijan i fra Ivica navode kako su vrata Kreševskog samostana i muzeja otvorena uvijek za sve posjetitelje. Općina Kreševo zaista je živa povijest. Stanovnici se takmiče u susretljivosti prema posjetiteljima. Kreševo, kažu, predstavlja jedinstvenu oazu sigurnosti. Svi koji dođu u Kreševo, kažu nam, požele se u njega vratiti.